Mom, bilo u auto kamion. Ovo neće, evo, pa neće, zato vidi kakva je. Jel mogu govoriti? Tako nam je teško bilo, tako su nas teško dočekali. Prijete nam žene da će nas poklad, prijete nam ljudi. Kaže da će danas naši 50 ljudi pobiti. Dok smo mi krenuli da će naši ljudi 50 pobiti. Mala nam djeca prijete da će nas poklati. Ono ne, to nije nikako za izdržati. Nisu nam dali vode, pokupili su nam zlato, 28 vagona, sve pare što bi djeci kruh kupili. Oteli su nam pare, zlato, marke, u djecu smo skrivali, pa smo se bojali djecu, pobiće nam djecu. To je nemoguće, to je užas jedan. Ne mogu nikako izdržati, ja ću se srušiti. Pokušao sam da izjavim šta se radi u mom rodnom mjestu, u Kozarcu. Kako su nas dobro komšije sprovele do bijede i do onoga što je najgore. I kako su po vlaku, što smo imali pare, zlato, oduzeli, rekli su da je rok 5 minuta. Povadili su nam marke, zlato, puna su kese, natrpali. Nije im to bilo malo što su nam sve metke uzeli, sva naša dobra, traktore, mašinerije, kuće popalili sreda i još i ženama iz ušiju vadile zlato, menđuše i... Thank you.
godine. Thank you.
rade, sine, odre ovam. Dobri žene. Maki puknu bilo to. Treba voda. Ajde, še je odjeća, to ćemo ga ponijedole. Mali, još kome šta?
vremena. Žena, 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 žena